Kad se klijenti javljaju sa problemom povećanog gubitka kose, najbitnije je individualno pristupiti svakom pacijentu. Bitno je uzeti sve anamnestičke podatke, kako je to krenulo, u kojoj dobi, da li postoje još neke druge bolesti, da li ima u obitelji sličnih poremećaja itd. Nakon toga je bitna detaljna analiza vlasišta trihoskopskom kamerom. U slučaju potrebe da nam je nešto nejasno, možemo napraviti biopsiju vlasišta gdje se uzima jedan manji komadićak tkiva sa područja vlasišta i to se šalje na analizu ili se radi još neke krvne pretrage. Ali najčešće je dovoljna trihoskopska analiza vlasišta. Nakon toga vidimo o kojoj dijagnozi se radi i u slučaju da se radi o najčešćoj bolesti vlasišta, najčešćem uzroku gubitka kose, to je androgena alopecija, hormonski uvjetovana nasljedna, postoji veliki spektar danas mogućih terapija. Današnja medicina je strašno napredovala u terapiji gubitka kose, tako da mi sad raznim tretmanima možemo usporiti gubitak kose i ojačati postojeću kosu. Pa tako, ako imamo jedan blaži gubitak kose, oslabljenu kosu koja povećano ispada, onda tu možemo primijeniti, na primjer, PRP terapiju, gdje uzimamo jednu epruvetu u klijentove krvi, centrifugiramo ju, izdvajamo faktore rasta i ubrizgavamo u vlasište. Danas imamo jednu puno efikasniju, djelotvorniju terapiju za stimulaciju rasta kose, a to je transplantacija masnog tkiva. U masnom tkivu je velika količina matričnih stanica koja djeluje regenerativno, kako na kožu, pomlađivanje kože, tako smo došli do zaključka da djeluje jako povoljno na stimulaciju rasta kose. Tretman se radi u lokalnoj anesteziji, nije bolan. Danas možemo napraviti genetski test, tako da uzmemo bris sa sluznice usne šupljine, pošaljemo to u genetski laboratorij i nakon toga dobijemo detaljan plan terapije za određenog klijenta. Znači, koje sprejeve za stimulaciju rasta kose koristiti, napravi se individualan šampon, ulje za njegovo vlasište itd. Znači, potpuno jedan individualni pristup u terapiji gubitka kose. Naravno, ako su folikuli odumrli i ako ih više nema, jedina zaista djelotvorna, sigurna metoda je transplantacija kose. Najljepše u ovom poslu je vidjeti na kontroli zadovoljne pacijente. To su zaista ogromne promjene. Klijenti koji dolaze na pregled kao tužne, depresivne osobe, nakon godinu dana se vraćaju vedri, veseli, nasmijani i to je zaista neprocjenjivo.